dobio Istru, ali to je bilo nezasluženo. Trener Milin je to isto istaknuo, da je to bila utakmica gdje je Istra bila bolja, ja sam isto tako to pogleda, ali to je to bogatstvo nogometa, da ne pobjeđuje uvijek bolji. Tako. Tako je, to je. Međutim, vi ste spomenuli ovu sad utakmicu, Istru, pa sam ja onda isto rekao svoj komentar vezano za Istru. Ali to je lijepo kad se događa, ljepše drugima nego nama, jer nas uvijek drži budnima i upozorava na onu činjenicu koja je u nogometu fantastična, da ne pobjeđuje uvijek bolji. I upravo to je lijepa poruka za sutra, za utakmicu našu protiv Zadra, psihološki možda i najvažniju do sada u ovom prvenstvu, kažem psihološki. Međutim, ono što sam ja vidio ovaj tjedan na trenizima mi ulijeva povjerenje i jedan dobar osjećaj za sutra. Momci su radili fantastično, motivirani, ja bih rekao čak i puni samopouzdanja, što je normalno nakon ove pobjede. I ja sam uvjeren da sutra će naš biti pristup protiv Zadra pravi. Pa ako pogledamo cijelo prvenstvo, ima i oscilacija, sve ekipe su i imali poraze, imali su i loše utakmice i dobrih, takva je liga. Zadar je izvan zone sad ispadanja, zasluženo, jer su imali stvarno dosta dobrih utakmica, skupili su i bodova više nego ostali, sad su se i pojačali, ima jednog mladog perspektivnog trenera. Mi smo i dobili onaj prvi dio sa velikim rezultatom. Uvjeren sam da takva situacija koja se dogodila ne događa se često da se tako dobije nekoga, tako da taj rezultat ne treba nam biti kao i neće nam biti kao nekakva priča. Njih smo dobili tamo 5-0, pa onda ode u Splitu. Dosta češće se događa da je teže igrati kući protiv takvih ekipa nego vanka. Što se tiče pitanja terena, to smo apsolvirali već ima par mjeseci. Po tom pitanju ništa novoga. Mi ćemo se prilagoditi, treniramo na njemu da nam bude lakše. Znači, danas ćemo napraviti trening na tom terenu. Mislim da imamo individualni kvalitet i timski da Zadra pobjedimo. Normalno da oni imaju svoje adute i oni dolaze tu dobiti kao što su sad dobili Istru i nadat se. To je njihovo pravo i njihova želja. A naša je da iskoristimo ovaj dobar, ja bih rekao, psihofizički moment, ne samo psihološki, nego i fizički moment, da, kažem, ponavljamo ovu najvažniju do sad utakmicu, riješimo na način koji trebamo riješiti i ostanemo tu gdje jesmo i spremimo se za iduće dvije utakmice koje nam dolaze poslije toga. Općenito ja nastojem nevezano za to momente, mlade igrače uvijek imati koju riječ više, koji savjet više, ajmo reći, nije lako njima sa 17-18 godina. Ovo su jedna druga vremena od prije, ja se smatram mladim, da sam donedavno igrao nogomet, a tako kad kažem da su ovo druga vremena, onda ne mislim da sam nekakav stariji, pa se to promijenilo 20-30 godina. U 10 godina je doslovno se puno toga promijenilo. Danas ti mladići već sa 17-18 godina, ja sam neki jedan priča sa mojim prijateljom Učkom, mi kad smo dobili potpis na ugovor 18 godina za Hajduka, nismo mogli vjerovati. A danas sa 18 se razmišlja kako ne potpisati za Hajduk, a otići u, ne znam, Marseille, Olympique ili Lazio. Znači, toliko o tome koja su to sad vremena došla. Tako da momcima nije lako. Puno je menadžera oko njih, puno je jedan veliki problem roditelja koji su baza svega. Znači, oni koji nemaju kući tu podršku pravu, pravi savjet, vrlo lako skrenu lijevo i desno, a klub je tu, ja kao trener, dosta puta nemoćni. Ja priznajem da tu treba biti psiholog, da tu treba biti nekakav savjetnik, ali mislim da je baza je na roditeljima koji su ključni. Čak i Ferguson u jednom intervju, to sam vidio da je najveći problem
mladih igrača, roditelji, koji najčešće žele i preko njih nekakve svoje ambicije, nekakve svoje probleme rješavati. I to je, nažalost, ta situacija u nogometu najnovija, ajmo reći, gdje ti mladići trebaju imati snage, mudrosti, pameti i onoga što ti Bog da, da se uspiješ othrvat tome. Znači, nije dovoljan samo ni talent, potrebna je ova druga stvar koja nekad može upropastiti talent. Nema, mislim da su momci, svi ti mladi su prilično na zemlji, kad malo polete ja ih malo klepnem, što je normalno, to je sve sastavni dio odrastanja, ali u bazi svega to je sve ok. Pa ne, ja pozdravljam njegovu ideju za igranjem nogometa koju on teži, normalno da nije lako, da to puno ovisi o kadru i da nekako nadigravanje može proći, eventualno ako imaš ekipu protivnika sličnu tebi ili možda malo bolji, teže se normalno nadigravati ako imaš jednu ekipu koja je puno bolja od tebe. Ali ja pozdravljam općenito, ne zato što ja imam nešto protiv starih trenera, ali mladi val nosi nešto novo. Pozdravljam i starije trenere koji žele učiti, koji žele primijeniti nešto novo, koji su radoznali, ja kažem koji su radoznali, koji gledaju kako doći do nekog cilja. Ne volim one trenere koji ne uče novo, koji misle da ono što se radilo prije 10 godina da je to i da više drugoga nema. Ne volim trenere koji imaju vježbe od prije 10 godina. Znači, ima, znači nemojmo ni dijeliti na starije ili mlađe, ali ja, budući da se družim prilično s mlađima, što je normalno, onda tu izuzetno cijenim one koji su radoznali, koji primjenjuju neke nove stvari, koji vide na primjer neku ekipu koja igra, kako im se sviđa, pa onda žele da vide kako je taj trener došao do toga, koje su to vježbe, koji je to način, koji je to stil. Znači, mislim da je Fero jedan od takvih koji je radoznao, znatiželjan, marljiv i to je jedna važna stavka, ne biti lijen da učiš, da se unapređuješ. Oni su donijeli ono što smo mi očekivali i pokazali su se kao pravi pogodak, budući da, ajmo reći, da su došli tamo na dva mjesta koje sam ja želio da se pojača konkurencija i da se dovedu pojačanja. Samim time sam zadovoljan. I to je se pokazalo kao pravi potez. I jedan i drugi su donijeli nešto o svoje kvalitete i samim time podigli kvalitetu cijele ekipe, motivirali one koji su možda trenutačno van momčadi. Znači, pravi sportaš, a vjerujem da u mojoj slačionici su svi takvi, to mogu shvatiti samo na jedan način, a to je da moraju dati još više i prisiliti mene da njih stavim u moju ekipu. Mogu biste dosta ljudi biti dobijati? Pa je, nadamo se. Da će doći ljudi da su osjetili ovaj jedan dobar moment za nas i da će nam biti dalje ovaj vjetar u leđa ovom lijepom momentu gdje smo tu, eto, na bod. Da nije bilo tog nesretnog poništenog onog gola u Osijeku, bili bi prvi. Tako da, lijepo, neka potraje. To je to. Opet si na tapetu, gdje si ti posluca po vizijama i centricijom na sluđenju? Ma nemam. Emocije, ja sam mislio tendencijalno na račun Hajduka. Da je išao u korist Hajduka. A u korist Hajduka? Tendencijalno.